18 sati i 6 minuta, dragi moji, ja sam, ono što sam pogriješila, neću sada reći da naš gost nije ovdje, gost je ovdje, ali ono što sam pogriješila sam neka, nismo se s njim družili neke 2,5 do 3 godine, ali kriva informacija, odnosno dezinformacija, bojim se da je prošlo više od 6 godina otkako je naš gost bio s nama ovdje u studiju, Mari Bistrici do duše bio, ali u studiju preko 6 godina sigurno, kako sam i najavila, to ću ponoviti i sada kada nam je ovdje jedan od najboljih, najšarmantnijih, najmarkantnijih, najljepših i najovako dražih gostiju ovdje glumaca svakako, Robert Kurbaša je s nama. Robert, dobro ti večer, dobro nam došao. Dobro večer svim slušateljima radija Marija Bistrica i tebi, Ana. Eto, dugo te nije bilo, Roberte, ovdje kod nas. Pa kao što si rekla, šest godina, ali ima evo 6 mjeseci da sam bio, zapravo manje, dva mjeseca negdje, bio sam sa majkom, bio sam sa ženom, bio sam sa djetetom, šetao ovim divnim krajem. Boravio u crkvi, na otvorenom unutra, bilo mi prelijepo kao i uvijek u Mariji Bistrici. To nam je drago evo čuti, jer svaki put doista kad si bio ovdje kažeš da te baš onako posebno se osjećaš ovdje kad si u ovom kraju, jel tako? Jesam ovoga, pa sve gledam kako ću neku vikendicu. To kreće priča tvojeg prvog gostovanja ovdje, tako da eto. Je. A nešto ja... si pogledao, vidio neko područje ili si još... Ma dobro, još... to je još uvijek naučna fantastika i ne može čovjek biti na tri strane, u Dalmaciji, u Zagrebu i... Jasno. Ovoga... još uvijek sam pod dojmom tvojih komplimenata u uvodu. Dobro. I sad ne znam kako da se izvadim iz toga. Dobro. Znaš, ono. Do kraja misije hoćeš nekako, sigurna sam u to. U međuvremenu ovih 6,5 godina, kako te nije bilo ovdje, Robert nam se oženio, Robert je tako, evo, gušt je upravo pričati s njim, jednostavno, obitelj te skroz, mogu reći, obogatila na neki način, na svaki mogući zapravo način, produhovila još i nekako sigurna sam da se osjećaš još boljim čovjekom nego što si bio. Pa svakako, to je jedna nova stranica u mom životu, sudio bi se reći novo poglavlje mog života, i mislim da svako ko uđe sa jednom sviješću, sa jednom ozbiljnošću u brak, da to nužno vodi ka jednom, ka jednoj kvalitetnijem životu. Evo, ja sam imao sreću da sam upoznao divnu ženu, s njom sam dobio i dijete, Marka Iliju, koji je evo godinu i 6 mjeseci star. I mogu reći životu samo jedno veliko hvala. Jedno veliko hvala. Eto, to baš te gušt moram priznati slušati. O obitelji ćemo nešto kasnije još malo progovoriti. Sada ćemo ipak ono po čemu te zapravo svi naši dragi slušatelji i slušateljice znaju, osim naravno po sapunicama, kazališni, filmski i televizijski glumac, voditelj. Jedna doista ovako svestrana osoba. Ono što je meni onako što sam si uzela za uvertiru našeg razgovora, pa ću uzeti taj citat, uživam status slobodnog umjetnika, dakle osmišljavam svoj posao i odrađujem isti, a za to polažem račune samom sebi. To, vjerujte, danas nije nimalo lako, kaže Robert Kurbaša u jednom od intervjua. Da, pa nije lako, ali puno je lakše nego, ne znam, raditi nešto iza čega ne stojiš. Ja imam to iskustvo rada u velikim ansamblima. U Hrvatskom narodnom kazalištu Split sam proveo više od 8 godina i danas se vraćam tamo, imam divne kolege i ovoga. Međutim, biti u jednoj tako velikoj instituciji i ono, plesat kako drugi sviraju i nekad neke lažne autoritete ovoga, slušat, jednostavno u jednoj određenoj životnoj fazi ja to više nisam morao, jer mi se otvorilo jedno novo novi poslovi, otvorio mi se Zagreb konkretno, tako da sam ja spakirao kofere, zahvalio se i hrabro i odlučno, da, trbuhom za kruhom, i evo dan danas sam slobodni umjetnik. Što ti je dalo taj vjetar u leđa, što ti možeš onako? Pa ja sam tako, usudio bi se reći, malo ludo hrabar čovjek. Ne lažem previše, mada sam volim balansirati stvari, ali u nekim stvarima sam isključiv. Tako da baš po pitanju tog jednog lažnog autoriteta i poznavajući kako stvari funkcioniraju, ne mogu se uklopiti u svaki obrazac sistema i onda mi je draže imati manje, biti skromniji, biti, što ja znam, manje na udaru, a profitirat u jednoj samosvijesti, u jednoj izoliranosti, opet
gdje sam sam svoj gospodar. Kako to samo ovako zvuči, mislim, odlično, odlično, osim Roberte, što te znamo po tim sapunicama, o tome ćemo nešto kasnije također, ti si nam danas donio i jedan materijal koji ćemo imati prilike slušati tokom ovog našeg današnjeg razgovora. O čemu se radi, evo da ne budem ja baš Košterberko, pa ćeš nam ipak ti reći. Pa znaju tvoji slušatelji koji evo prate, ja sam ljubitelj poezije, pa sam donio evo neke nosače zvuka s kojih ćemo čuti neke pjesme. Konkretno donio sam CD Majke Tereze, odnosno posvećen Majci Tereze. Unutra su molitve namijenjene Majci Terezi, ali i jedna krunica gdje ona svojim glasom moli krunicu. To je zabilježeno tonski prošlom stoljeću, nekih 60. godina, gdje ona sa časnim sestrama iz Hrvatske na hrvatskom predvodi krunicu. I njen taj glas je neopisivo meditativan, neopisivo staložen, neopisivo produhovljen i ovoga. I volio bi da vaši čitatelji, vaši slušatelji čuju i ovom prilikom to. On inače rađen u humanitarne svrhe, tako da je sav prihod ovoga od 500 primjeraka, koliko smo toga oštampali, prihod je bio namijenjen kućama Majke Tereze i ljudima kojima je to potrebito. Drugi CD je rađen povodom 150 godina knjižare Morpurgo u Splitu. I moram reći da me rad na tom CD-u izuzetno inspirirao, jer je unutra su tekstovi, odnosno pjesme eminentnih hrvatskih pjesnika, ali i Franjevaca. Tako su se našle dvije pjesme, jedna Fra Bonaventura Dude, ne moram objašnjavati koji i što je, a druga od Fra Tonija Vučkovića. Imat ćemo priliku, evo, ja se nadam, čuti da to. Da pače, evo prdahnut ćemo malo ovaj naš razgovor i čuti što nam je to Robert donio i što su naravno naši Dražen i Robert dogovorili za početak. Pisat ću ti pjesmu u kojoj će biti sunce, vjetar i ti. Vrijeme će mirisati pred kišu, žito će snimati Van Goga, poljem će svirati rijeka iz roga zelenoga. Odjenut ću te u haljine tanke, tek tijelo da ti se sluti. U jednom će stihu lipa svu pjesmu zapahnuti. Hodit ćeš sva iznad sebe od uzvišene neke slobode, nedjeljiva od svega što vidiš, zraka, od zemlje, od vode. Jablani dizat će glave, ružama dah će stati, za vitkom pojavom tvojom sve će se okretati. I šume, i brda, i ljudi, i suncokreti daleki žuti. Učinit ću da cijeli se svijet oko tvoga lika zavrti. I u tom svemira verglu gdje pršte u prostor boje, ti očima šibaćeš pejsaž svjesna ljepote svoje. Vjetar odoljeti neće, kose će ti razviti stijeg. Ti kosu u rep ćeš vezati, sva se dati u bijeg.
moja si, sihta će vjetra studeni zubi upijeni. Moja si, moja si, moja si, djevojku s vjetrom se ženi. Ne bježi, pjesmit će vjetar, nećeš se oteti lako. I zaskočit će te pod halju, put bijela bjesnut će zrakom. Ti zgrabit ćeš vjetar za gušu i koljenima ga stiskati glatkim, sve dok trza i vjetra ne postanu posve mlaki. A zatim ću tiho u pjesmi odškrinuti oblake lake i ti ćeš prosuti kose u zlatne sunčane zrake. Tisuće svjetlosnih strijela kroz srce će ti sinut, od nožnog palca do čela nevidljiva vatra će liznut. Osjetit ćeš kako ti milje u svakoj pori se budi. Dvije će kupine divlje puknut vrh tvojih grudi. Osjetit ćeš pod čaškom pupka sve u krug snenu toplinu. I kao kad dijete kamenčić baci u vodu mirnu, krug za krugom topline krv će širiti vrela, sve dok ne dodirneš sebe izvan granice tijela. Doista je bio gušto ovo slušati. Evo, Roberte, stvarno svaka ti čast, baš si ono što se kaže, kad te se sluša, čovjek samo uđe u neko skroz, ono, neko prostor, neko područje, nisi uopće ovdje kad slušaš. Stvarno krasno to zvuči. Hvala ti lijepa, prije svega ovo su stihovi velikog pjesnika Enesa Kiševića. I on je ovo napisao kad je bio, mislim, još uvijek tineđer. Dobro. Ako možda mu se štuca, Enes nam isto često ovoga gost ovdje. Evo, ono što moram svakako, Roberte, reći, ono što je od novijeg, što bi se ti istaknuo, evo, za naše slušatelje, nećemo sad svih ovih 6 godina što se izdešavalo, nego novijeg gdje te se može čuti, vidjeti, evo tako. Pa dobro, ja sam malo, evo, kako sam se posvetio više obiteljskom životu, napravio mali odmak od pauzu malo. Produkcije tih telenovela, sapunica i televizije općenito. Još uvijek sam u kazalištu, radim za Gavranove, napravili smo jednu krasnu predstavu pod naslovom Lutka, na jedan jako dobar tekst od Mire Gavrana pod istim nazovom Lutka. Igramo Doris Pinčić i ja, i evo, već drugu ili treću godinu, ušli smo u treću godinu da to igramo. Osim toga, još uvijek igram svoju monodramu Ispit savjesti po prozi Tina Ujevića. I evo sad nedavno, što je najaktualnije, možda snimio sam zajedno sa puno kolega jedan film posvećen košarci na ovim prostorima. I to će biti, vjerujem, jedan veliki kino hit, pa onda kasnije oni žele raditi i TV seriju. Ja igram Petra Skansija, dakle ta generacija koja je 70-ih, točno 1970. godine osvojila zlato na svjetskom prvenstvu u Ljubljani. Odlično, znači imat ćemo priliku uskoro vidjeti ovo što si nam ispričao, a da li se smiješi kakva sapunica, kakva serija ili... Pa ne znam, ipak... ja nisam okrenuo leđa tom žanru, vidjet ćemo što će biti, šta ovoga pripremaju televizije za sljedeću sezonu. Nažalost, moram reći da kvaliteta ide nizbrdo, uzimaju se ljudi iz regije, uzimaju ljude koji nisu profesionalni glumci iz produkcijskih razloga, ovih, onih, tako da... Koji bi kao privukli mase, odnosno na neki način koji su kao poznati, ali uopće nisu u tom segmentu, ali u svakom slučaju to sam htjela baš, to je bilo moje potpitanje, jednostavno kao da se izgubila kvaliteta, kao da je netko pojao tu kvalitetu koja je bila na početku kad su se tek sapunice u Hrvatskoj počele prikazivati. Pa dobro, možda jednim dijelom je i došlo do zasićenja tržišta, jer svjetski trendovi su takvi da taj žan polako odumire, ali ne mislim da će otići u zaborav.
mislim da je ta produkcija bila prenaglašena u zadnjih, u zadnje vrijeme, tako da su malo gledatelji isto tako oguglali. Ovoga, a fali svega, fali kvalitetan TV film, fali i kvalitetna jedna serija u manje nastavaka, ali fali, evo, pogotovo meni fali na, na hrvatskoj televiziji jedna dobra sapunica u onom terminu od 6 do 7 ono upravo to kada je, kada je ljudima zapravo to nekako bilo i najbolje i kad su navikli zapravo to gledati, sve se, sve se ispromiješalo od znači samih serija, od termina istih, ali eto, nadam se da ćemo te moći gledati uskoro, to nije isključeno u svakom slučaju, ponovo u nekoj sapunici na što su te naši slušatelji, slušateljice i navikli zapravo gledati. Ono što si ti, kad su te pitali koje su ti jedno ovako što je pitanje najdraže serije, uloge u kojima si bio, ti si uvijek, ne znam da li je još uvijek mišljenje, izdvajao Nedaj se Nina i Urota, koje su bile nekako drugačije od ostalih vrsta. To zapravo nisu bile sapunice, nego serije drugačijeg skroz tipa kategorije. Urota je jedna serija koja ima glavu i rep, ima svega 12 nastavaka, to je još uvijek, mislim, najskuplji projekt od rata na ovim prostorima u tom televizijskom formatu. I žao mi je što ta serija nije naišla na onaj, na plodno tlo, na plodno tlo kako zaslužuje, jer je to takvo vrijeme bilo u kojem je pisano, u kojem je nastajala. Evo, ne znam prave razloge, u svakom slučaju ovoga, svako ko ima priliku neka pogleda tu seriju. Druga, ova Ne daj se Nina, je jedna humoristična serija. I rađena... zašto je to bilo prekinuto, pitanja su uvijek ostalo u zraku, odgovora nismo dobili. Pa ni ja isto još uvijek ne znam, jer postoji naravno nekoliko teorija. Snimili smo tu jednu. A vjerovatno ti ljudi iz RTL-a nisu naišli na financijski opravdanost tog cijelog projekta, tako da. Iako i dan danas se ista reprizira ta sezona. Ma reprizira se non stop, Ana, tako da ja sam se vidim na živce kad se vidim na televiziji. Opet to, da, si misliš da mi to. Ali ovoga, a moram reći da mi glumci nemamo nikakve koristi od tih. Nemamo, nitko, nisu nama uređena ta prava repriznih programa. Tako da smo tu zakinuti za razliku recimo od glazbenika koji primaju te tantijeme i i sve ostalo. Ali ja se nadam da u jednom doglednoj budućnosti da će se ova zemlja uistinu pokazati kao uređena i da će, da će svi autori ovoga po pravnoj normi dobivati zasluženo naknadu za svoje autorska prava, pa tako i glumci. Živi bili pa vidjeli. Nada se uvijek nalazi i svjetlo na kraju tunela. Ponovo ćemo malo predahnuti kako bismo čuli što više ovih upravo materijala iz ovog materijala kojeg nam je donio Robert, a nakon toga ćemo nastaviti sa temom. Robert nam se nije samo okušao kao glumac, već i kao voditelj, pa čak nam je malo i zapjevao, no o tom nakon predaha. Ruka vidne tvoje dobrote, trivat vidi sluh, ni travka tu ne dvoji. To može samo ruka što ravna srce moj. Darivat nam dah što sveg bitka glazba je. To može samo ruka što i sad daje. To može samo ruka od dara svoga skrivena. O sjaju što te čutim, svjetlost je tvoja sjena. Svjetlost je tvoja sjena. A svjetlost je zapravo samo vanjska strana istine. I grijeh je svakodnevno prolaziti kroz svjetlost, a nemati u sebi ništa od njezine topline. Jer svakodnevno jesti kruh što održava nam ove živote, a nemati u sebi ništa od te sućne dobrote. Kako su lijepi ljudi uza svu svoju bijedu. Kako su samo lijepi dok kruh svakdašnji jedu. Eno ga, jede kralj i svom ga lomi ludi. Eno kruh jede ubojica i usnama koru mu ljubi. Eno ga, jede ubog što kruh mu je sve ujel. Sa zemlje kruh svoj diže i prinosi ga čelu. Vidim, kruh žvače dijete, iz usta dijete tu daje. Gospode, tvoja dobrota svim nepcima vidljiva je. U svemu što oči vide tragovi tvoga sužiga. Eno, kruh moja majka odlaže između knjiga.
djeda znao se iskrast i doći u vrt obasjan cvijećem, sam, s vilinom u noći. I čitao bih iz lišća samo uhu vidljive zvuke. Ujutro bi me pod maslinom probudile majčine ruke. Tad spozna zavod rose što rosa odavno zna. Priroda ničemu ne kaže ne, ona svemu govori da. I sebe i violinu u gađah sprem zvijezda tad, žudeć glazbom i u kuću preselit taj Božji sklad. Od tog trenutka davna, skrušenih misli živim, daj mi se trenutak svijetli, kroz čitav život širi. Ništa vidno sebi ne pripada, sve što jest biva koliko ga u drugom ima. Uza sve svoje djelo Bog bi bio sam da ljubav svoju ne dijeli sa svima. Slušam srce kako kuca samo sad. Što je bilo i što će biti, tko to zna. Na tom svijetu ti i ja smo samo sad. Ništa drugo osim srca neću čut. O ljubavi, nek nam srce svijetli put. Ni u jučer, ni u sutra ne gledam. Kao ovo moje srce živim sad. Što je bilo, biti može bilo kad. A na svijetu ti i ja smo samo sad. To u meni što za tebe sada čutim, ne plaši me ni života, niti smrti. Ništa drugo osim srca neću čut. Nek nam srce sad očima svijetli put.
dah se uglas veze, sa mnom ovaj isti svedah dišu zvijezde. Val sam samo tvoje duše neizmjerne, ma gdje bio tvoja ljubav čuva mene, ma što bio ne izlazim iz tvoje kuće, u vječno tvoje utječem se nadahnuću. Slušajte srce, ne slušajte mene, u vama glazba je sama. Slušajte srce, sve dok ne čujete onog što našim srcima ravna. Ništa ti svoje nemam dati, a čutim ljubav. Sva ljubav ova što je u meni, tvoja je ljubav. Kad ljubim drugog kao sebe, tvoja je ljubav. Kada drugi ljubi mene, tvoja je ljubav. I kada me drugi gledaju krivo, praštam im svima da nije lako ni njinim srcima biti u njima. Ništa ti svoje nemam dati, to riječi, pa jedino ti nas kroz sve ljubiš, kao sebe sam. Ponovo smo sa vama, evo uživali smo doista, neću ponavljati riječi, Robert je toga svjestan i sam kako ovo odlično doista izvuči i djeluje zapravo na sve nas. Ono što ja moram reći, a da se ne izgubi nit koju sam iz prethodnog zapravo bloka rekla, a to je da nam se Robert okušao i u pjevačkim vodama. Zvijezde pjevaju 2014, ali tako smo ovoga zagleda sa Emilijom Kokić, pa evo čisto malo da se prisjetimo. Kako su tvoji dojmovi sad godinu dana nakon i... Pa sve prolazi kroz glavu, znaš, kad se baš bodem ono osjećao dobro, pa ću ovako, imamo malo vremena, da. Pa ću ja to kući uz računalo preko YouTube-a da ja vidim šta je to. Dobro. Ali nikako da skupim hrabrost. Vremena se nađe, ali hrabrosti. A što je sa onom hrabrošću od početka što si rekao? Luti hrabar. Da. Ovo je... E pa to sad retrogradno sebe gledat, naš, no onda je to išlo se grlom. Kako si se odlučio, pa evo, kako si odlučio prihvatiti taj izazov Frečićeva? Dobio sam poziv iz redakcije HRT-a, da već prije i za ples i za pjevanje i sve sam odbijao jer znam da nisam vješt u pjevanju. I u plesu nešto možda u plesu bi se možda bolje snašao. Ali tu bi mi trebalo puno vježbe. A u pjevanju pogotovo, mislim, ja sam tek sad sa Emilijom negdje zakoračio u to područje pjevanja, tako da, evo, htio sam negdje vidjet što to znači učit pjevat. Nije to ista stvar pjevati javno uživo uz bend. Jasno. Koliko god se to činilo svima zabavno i ono da nije zapravo to ništa tako koja se razvija, ali ja sam tako naj. Koliko ste vi preko dana ono kad je bio tjedno, znači imali ste pa zadatak? Pa jesmo svaki dan. Ja sam se to ja sam tu sebi zadao cilj da naučim te pjesme i da ne dođem se tamo osramotiti. Dogodilo mi se da sam se osramotio dva puta, ali eto ljudi to vole, ljudi to šta ja, poistojete se i mislim, na koncu konca zabavna emisija, zašto upravo ne ispasti? Upravo tako, nije sad. Pa, evo čisto sad, kad si to prošao, da li bi se prijavio ponovo, da li postoji mogućnost, recimo ako dobiješ poziv za Play sa zvijezdama, da te vidimo i tom? Pa ne bi, znaš šta, ne bi. Nekom revijalnom, nekom karaoke, nešto, ma uvijek, to je za frikanski sve u redu, ali Jesi li pomislio, a šta mi je to trebalo ili ne? Ma nisam, jer mi je to predivno iskustvo i puno sam toga naučio, tako da čak razmišljam nekad
proširi dijapazon ako treba raditi neku predstavu gdje se malo pjeva. Sad imam to iskustvo, ima, mogao bi pjevati u nekoj predstavi, zašto ne? Pogotovo neka pjeva, ako mi odgovara, ne sad baš neki gospel ili neka crnačka, ne treba neki visoki ton. Ali, evo, da li bi probao, recimo, mislim, sad ipak pretpostavljam da si se Emilijom i dalje u kontaktu i tako da neko ovako čisto iznenađenje, možda svima neku pjesmu ovako, ili ne mora biti to tvoje nešto novo ili nešto obraditi, nešto što misliš da ti baš onako leži i da misliš da bi ti to bilo onako bingo. Pa, zašto ne? Zašto ne? Neki šansonjerski uvijek. Upravo to, da. Nešto Koenovski. Možda, nikad ne reci nikad, pa evo. Pa da. Dakle. Pa išlo bi recimo uz ovu poeziju što smo slušali, pa da ima neki refren koji je pjevan, ja bi to mogao nešto bez lijepo problema. Na gitari onako ili uz klavir, mislim da bi bilo krasno. Da, samo da nisu neke ove pretjerane varijacije. Dobro. Iznenađenjima nikad kraja. Dakle, svaki izazov je dobrodošao, odnosno iskustvo u životu, pa eto, čovjek uči dok je živ. Bio si ti, malo prije mi je otišla riječ, bingo, kao voditelj binga isto tako u tim vodama, te se sjećamo. Jesam. I? Isto tako jedno lijepo iskustvo, jedan stresan, ne toliko zahtjevan. Koliko si mogao improvizirati? Da li si se isključivo morao držati? Pa nismo zadane su te, ova čvrsta struktura je prečvrsta da bi prekratka je ta emisija da bi mi voditelji imali tu prostora za ispričat vic ili što ja znam, što biti suvisli, odnosno šarmantni, duhoviti ili što ja znam što, nego je unutar, dakle, samog obrasca emisije treba se snaći. Najstresniji dio tog posla je zapravo što ti nikad ne znaš hoće li taj stroj zakazat, hoće li softver zakazat, hoću li ja vidjeti krivo taj broj. Jer je veliki novac u igri, tamo je ta komisija, 6-7 ljudi koji to nadgledaju, koji, tako da za te igrače je nužno da sve bude onako po špagi. Kruto po špagi, tako da ljudi ipak igraju tu igru za koju su dali novac. Sad je taj bingo nekako drugačijeg formata, sad je to više uglasnim. Je, preselilo se na ove privatne konkurentske televizije, tako da drugi su voditelji. Moram priznati da sam pogledao, mislim, prvu, da se oni izvrsno snalaze. Oni puno improviziraju, evo, zato pa druga, drugačije sad, sad je to jedan koncept skroz drugačije, mada mislim da ni sad nije baš 100% pogođeno, da tu još ima prostora. Po meni to bi bilo najbolje, recimo, ubaciti u jednu mozaičnu emisiju nedjeljom popodne, recimo, gdje imate u okrilju jedne velike emisije dio koji je manji dio koji je baš sponzoriran od Hrvatske lutrije i onda da se zapravo utopi u to. A kao zasebna emisija je malo to, mislim da je previše. Da li to iskustvo, odnosno uloga voditelja donijela i neke gaže? Da li si se još ukušao nekim voditeljskim ulogama nakon binga tog? Pretpostavljam da. Koja ne bilo tako nekog strogog formata. Mi glumci smo danas u Hrvatskoj najsvestraniji posao, zapravo je posao osuđeni glumca. Osuđeni smo na svaštarenje, to tako nazvao. Namjerno sam izabrao tu grubu riječ zato što bi mi svi, vjerujem, većina glumaca najrađe da mogu birala neke projekte koji su izuzetnog umjetničkog dosega i koji su vrhunski plaćeni. Ali realnost nije takva, tako da, da moramo svaštariti. I od tog svaštarenja što ti je najdraže? Pa najdraže mi je ovo, baviti se poezijom. To je to. Ti se nakon to je ono što ja osjećam, što volim, što mi je što izlazi iz mene. Nije mi mrsko ni biti voditelj, ali voditelj, oprosti, pretpostavljam da ti je lakše biti voditelj gdje ti možeš improvizirati, gdje možeš dati u toj improvizaciji ipak neki svoj dio sebe da te, da i publika to osjeti, da nije, znači, ona neki stroga forma, čisto onako razmišljam. Pa dobro, ja sam više vremena proveo razmišljajući kako utjeloviti život nekom drugom ja, nekom liku. I onda u tom drugom ja dati neke svoje karakterne obilježja, neka koja taj lik zahtjeva. A manje sam se bavio u životu
svojim nekakvim privatnim ovoga, da je fokus na meni, jeli, kako biti, na koji način sebe najbolje predstaviti ovdje i sada, jel? Velika je, suštinska je razlika. Jasno. Glumac mora zapravo ovladati svojim rosnim bićem, kako bi rekao moj profesor s akademije Tonko Lonza, ali u svrhu opisa života nekog romana, nekog umjetničkog dijela drame, u svrhu opisa tog lika kojeg igra. A voditeljstvo je, mislim, što ti radiš, to je neposrednost, to je nešto što... Interakcija zapravo, cijelo vrijeme, da. Da, gdje zapravo daješ nekom drugom da bude u prvom planu, a ti si samo neki posrednik. Ja? Tako je. Tako bi to trebalo biti. Ali to je pravi gušt, evo. Govorim iz svog iskustva, tako da čini mi se dosta ovako zanimljivo što, i zabavno. I mislim zato što da je to tvoja ljubav, moja ljubav da, je ipak primarno ovo. A ja, apsolutno jasno, ali mislim da bi se i u ovome i tekako dobro, vidim te kao u nekakvom... Kao novi Oliver Mlakar. Prilike, zašto ne? Zašto ne? Nikada reci, nikada, to smo već pričali. Ponovo predah, a nakon toga ćemo malo progovoriti i o Kupidu, odnosno zabavno-edukativnom centru kojeg imaju i uz Roberta i Doris Pinčić, pa ćemo čuti malo i o tome. Budite svakako uz nas. Oduvijek sam volio mjesečinu. U njoj se sve stvari čine u isto vrijeme da jesu i kao da nisu. I sebi sam tako izgledam, da jesam i kao da nisam. Kad mislim da jesam, skoro da želim da nisam. Jer ja koji jesam, više sam onaj koji nisam. I moglo bi biti da Bogu dođem kao da jesam, a on će mi reći da nisam. A tada bolje bi bilo da nije me bilo. Da mislim da nisam, bude mi žao, jer volim da jesam. O, kako je dobro biti. To možda i ne znam pravo, već samo sutim kako je dobro biti. Jer i ovo malo što jesam dok nisam, kako je lijepo biti. O, ti koji jesi i nikada nisi, o, daj mi, dobri, biti mi daj, da jesam i samo jesam, vječno i zauvijek jesam u tebi. O, ti koji jesi, biti mi daj. Ponovo smo sa vama, dragi naši. Što smo slušali, Roberta, reci nam ti? Ovo je pjesma od fra Bonaventura Dude, Biti mi daj. Prelijepa jedna pjesma. Onako... Podloga u potpunosti pogođena, tako da sve je baš onako kako treba. A nešto što se tiče, da, ovo je na tom nosaču zvuka jedina pjesma koja je zapravo nema muzičku podlogu. Znači smo se trudili da to bude uistinu bogato zvukom i melodijom i da bude i komponirano je zaista ono baš da pogodi srž svake pjesme. A ovo, pa i pogođene, uz ovu pjesmu nam se činilo da bi najbolje bilo nekako kroz onomatopeju, kroz neke druge neka druga izražajna sredstva predočiti ovoga, jednog čovjeka koji kontemplira u svom životu, koji ovoga želi vapi za istinom, za samospoznajom,
za životom. Lijepo rečeno. Moramo svakako spomenuti u našem ovom razgovoru i upravo taj najavljeni edukativno-zabavni centar ili ti zabavno-edukativni. Odeberite koja vam je riječ, odnosno naglasak gdje želite staviti. U svakom slučaju riječ je o Kupidu kojeg vodiš sa Doris Pinčić. Kako je došlo do te ideje? Evo, ono što sam napomenula u uvodu o svestranosti upravo se potvrđuje kroz naš razgovor. Pa Doris i ja smo se upoznali radeći predstavu Lutka teatra Gavran. I ona je bila negdje na vrhuncu popularnosti kroz tu seriju Larin izbor. Djeca su je jako još uvijek je naravno vole, ali eto, ta Lara joj je dala jednu mega popularnost. Meni je isto išla i Ne daj se Nina i Što ja znam što, i ono svake predstave milion tih nekih autograma poslije. Ja smo rekli, pa zašto ne bi mi napravili neki naš kutak gdje bi mi radili sa djecom dramski studio. I tu je zapravo počela ta ideja, onda je to išlo jedno na drugo, gdje ćemo, pa trebalo bi znajmi neki prostor, onda iz jednog prostora koji je u kvartu došli smo do trgovačkog centra. Tako da smo sad u Arena centru u Zagrebu i nudimo široku lepezu usluga. Vidjela sam od igraonice, rođendaonice, sve što nečeg ima. Da bi bili samo održivi, morali smo ući u taj malo opširni kontekst, tako da imamo sad 4 zaposlenih. Primarna djelatnost su nam ti rođendani, gdje nudimo uistinu držimo bogatu ponudu za svačiji ukus i svačiji džep. Sve možete vidjeti naravno i na portalu kojeg ima, odnosno na stranici www.kupit.hr. Sve smo koncipirali kao jedno malo kazalište, tako da smo stavili binu, imamo rasvjetu, imamo ozvučenje, sve što treba jedno malo kazalištu. I mislim da je sad 9 konkretnih ponuda za rođendana, od mađioničara preko kazališnih predstava, preko ne znam bubnjaonice, preko moja supruga ima taj beauty show, Dorisin muž Boris ima karaoke show. Eto, sve se poklopilo i spojilo u ono što zapravo moram reći, to nije samo za djecu, to je i za roditelje, tako? Sve skupa zapravo zamišljena kombinacija. Pa ne, za roditelje ne, osim ako je dijete mlađe od 3 godine, pa onda mora biti i tu roditelj, ali djeca, to je prvenstveno namijenjeno djeci. Jer ima i vježbaonica za mame i bebe. Na to si mislim. Imam vježbaonica za mame i bebe, pilates za trudnice, imamo, dakle, i dramski studio, to smo već rekli, ta rođendaonica, a onda u sklopu svega non stop nastojimo održavati razno razne radionice. Tako smo ove praznike imali radionicu izrade lutaka, radionicu bubnjanja, naučite bubnjati džembe, bubnjeve, onda smo imali radionicu zumbe, afričkog plesa, baš dvoje autohtonih ljudi su nam došli to radili. Tako da cijelo vrijeme nastojimo sadržajem obogatiti našu ponudu. To nas sve zajedno veseli, ali sad tek negdje smo se mi posložili i sad nam prestoje nam neki novi izazovi u vidu nekakve vlastite produkcije dječjih predstava, pa onda na koncu i nekih malo ozbiljnijih predstava. I projektića, jel tako? to još više si zapravo u svemu tome od kad si sam postao otac, jel tako? Znaš, znači, što znači ta ljubav prema djeci, ljubav prema svom djetetu i jednostavno što vraćamo se na onaj početak, oplemenjuje te kao čovjeka, prije svega to iskustvo obitelji, iskustvo roditelja na kraju krajeva. Pa svako koji je postao roditelj to doživi na svoj vlastitoj koži, da nisi sam sebi više u fokusu, nego taj fokus jednostavno mora preusmjeriti na obitelj i čovjek time ne gubi, da pa će dobiva jednu dimenziju više u svom životu i
Dosta to lijepo i čuti i vidjeti. Što se ljubavi tiče, i također evo uzimam šalabakter, mi je jedna lijepa tvoja rečenica bila što si rekao, ljubav je Božje ljepilo, a zaljubljenost ljudska iluzija, tko to razlikuje, mudar je čovjek. To stvarno zvuči dobro da sam ja to rekao, dobro, možda sam negdje pročitao, pa je moja podsvijest to izvukla. Tako je bilo. Ovoga, u svakom slučaju, pogled na svijet, pogled na život, na ljude, na funkcioniranje, skroz ti se promijenio od, zapravo od kad si postao otac, jel tako? Pa dobro, uvijek sam ja negdje u navodne znakove filozofirao i težio nekom kvalitetnijem i boljem, ljepšem, skladnijem životu. Ovoga, ali mislim, postoje razno razne etape u svačijem životu. Jedna inicijacija u jedan ozbiljni život također je sakrament svetog braka. Tako da slažem se sa tvojom konstatacijom da sam, ajmo reći, ozbiljniji možda sad ili... Da. Bogatiji u svakom slučaju, pa duhovno, da. Pa iskustvo sve u životu, iskustvo. Duša je bogatija što je bogatija iskustvom sad. Te ovaj, u tom nekakvom evolucijskom putu svakog od nas puno je prepreka. Jasno. Puno je zamki, puno je sve... ali život treba shvatiti kao izazov i nijedno iskustvo zapravo nije loše. I ono tako loše je dobro za nas. I sve se u životu događa s razlogom, zapravo, tako da trebamo na neki način i to tako gledati i biti još bolji, pozitivniji, bez obzira kako život ponekad zna okrenuti i ne baš naopako i leđa ona koja nisu baš onako kako se kaže pozitivna, ali dobro, svako iskustvo je dobrodošlo i čini nas to, evo, možemo reći i potvrditi itekako mudrima i boljima kao takvima. Približavamo se 19 sati i još ćemo čuti za kraj nešto od našeg Roberta, no prije toga, evo, Roberte, neku poruku, neke onako riječi koje bi za naše slušatelje bile. Evo, ova emisija svakako će biti na YouTube-u, tako da ko je propusti slušati, moći ćete čuti. Pa i kroz ovu emisiju smo toliko toga zapravo i rekli što ovoga, ja želim, ne znam, u životu uvijek nastojim biti skroman, jednostavan, mislim da je to ovaj... Odlika zapravo i tekako... Pa ja mislim da je to vrlina. Puno je taština na svijetu, puno je ega, puno ego tripova, da, što se kaže. A mi glumci smo pogotovo skloni tome. Ne znam, ja se učim, ja se učim ovoga. Nema ništa loše u samosvjesnom čovjeku. A mislim da skromnost i jednostavnost mora biti dio toga, evo. Tako da ja ne bi ništa pametovao, nego bi samo zaželio skladan život tvojim slušateljima. Hvala ti najljepša, Roberte, na ovim riječima, hvala ti na razgovoru, na gostovanju i evo, nadam se iskreno da neće proći ponovo 6 godina i više dok ćemo se družiti ovdje. Želim svako dobro tebi, kao naravno i tvojim bližnjima i obitelji, i naravno da se izrealiziraju sve one ideje koje si zamislio, a nadam se, evo, nešto smo natuknuli, pa ću ja sad za kraj to javno reći, voljeli bismo možda uprizoriti i čuti upravo ovaj ispit savjesti ovdje i kod nas u Mariji Bistrici. Mislim da imamo jako lijepe prostore za to, tako da sam sigurna ko je slušao da itekako dobio želju čuti to i u malo dužem izdanju, tako da evo, to je malo velika želja, siguran sam da ćemo onda i preko ovog radija to reklamirati na adekvatan način, itekako. Eto, nadamo se da će se ideja itekako izrealizirati. Roberte, hvala ti još jednom i evo još jednom svako dobro. Također. Dragi naši, budite i dalje u 100.4, čujemo za kraj još nešto od našeg Roberta. Sve se smrači i dalje ne mogu, kad pjesma moja raspukne se njema, kad slobodu sanjam, a nje nigdje nema, trebam tvoju ruku, trebam tvoju snagu, jer znam da ti robove oslobađaš, razdireš sve lance,
liječiš svaku ranu, premošćuješ sve klance, jer znam da ti slijepcu daješ oči, u život vraćaš mrtve, daješ se za hranu, spreman si na žrtve. Kako da te ne volim, kako da ti ne pjevam, kad želim letjeti i netko me priječi, kad nikog nema suze da razumije, kad nema snage, a na viru sumnje, trebam tvoju ljubav, trebam tvoje riječi, jer znam da ti opraštaš sve grijehe, svaki pad razumiješ, razdaješ se čitav, za me život daješ, jer znam da ti zoveš me na gozbu, spremaš život novi, uza me si uvijek, voliš me do krvi. Kako da te ne volim, kako da ti ne pjevam, moj Isuse.